ja se vratim u Beograd i izvijestim Rankovića, Ranković izvijesti koga treba da se sredi taj otok. To su radili odmah Hrvatske i ministarstvo ko zna ko je to tamo radio, s tim što su doveli zatvorenike, ne informbirovce, i napravili su neki, kako da kažem, lepi, jedan dosta lijepi ambijent. Sad, ja sam to jedan put rekao, lijepi, ali mi se smije. Pa kako ti može biti lijepi, govorio, e, može da bude. Ljepši je no tvoja kuća i ne tvoja bašta u Beogradu. Lijep je bio. A što su ga napunili informbirovci, to je njihov problem.